U srcu Balkana, gdje se susreću istok i zapad, krije se neprocjenjivi biser Sarajevo. Tu na obali Miljacke uzdiže se veličanstvena vijećnica. Gradska vijećnica, simbol je Sarajeva, danas je dom umjetnosti i kulture. Njena šarena fasada u maurskom stilu oduzima dah svakom prolazniku, dok unutrašnjost priča priču o vremenu, ratovima i obnovi. Ovdje svaka cigla nosi uspomenu, svaki svod i slavlje života, a svaka knjiga čuva dušu jednog naroda. Stajati pred vijećnicom znači osjetiti ponos i divljenje prema prošlosti koja nas je oblikovala i budućnosti koja nas čeka. Sarajevo nije samo grad, to je osjećaj.